Ovih dana mnogo smo govorili o problemima pri uzgoju povrća, a nažalost ima ih dosta. Najveći utjecaj na pojavu bolesti pa i štetnika imaju vremenski uslovi i na to ne možemo nažalost previše utjecati. Biljkama je svakako potrebna pravilna njega i prihrana kako bi ostale otporne na sve nedaće koje ih mogu zadesiti. Otporna i uhranjena biljka je u svakom slučaju puno otpornija i izdržljivija na sve te pojave. Pričali smo o razlozima otpadanja cvjetova na paprici i sada kada smo taj dio riješili i regulisali stanje, javlja se novi problem, a to je vršna trulež plodova paprika. U današnjem videu ćemo reći kakva je to pojava i koji su njeni uzroci, to jest kako ju možete spriječiti. Za početak ipak bi prvo željeli da se zahvalimo svim pratiteljima našeg kanala, prvenstveno što ste prepoznali kvalitetu našeg rada i svakodnevno nas podržavate. Trudimo se da svaku temu temeljno obradimo i damo vam što više potrebnih informacija. A svi vi koji već niste, zapratite naš kanal kako bi saznali provjerene i kvalitetne načine uzgoja voća i povrća, te imali vrt kojem će mnogi zavidjeti. Pored tipke subscribe imate i malo zvonce, a ako kliknete na njega, za svaki novi video stići će vam obavijest. Tako ćete redovno dobivati savjete koji, kako se trudimo, dolaze baš u pravo vrijeme u skladu sa samim radovima u vrtu. A sada se vraćamo današnjoj temi, a to je paprika. Prvo što je jako bitno kako bi se izbjegla pojava bilo koje bolesti jeste pravilno održavanje oblika stabla i prihrana. Biljka koja je prepuna zaperaka, bočnih grana, osjetljivija je na gljivična i druga oboljenja. Također, previše hranjiva troši na nepotrebne grane i plodove, čiji rezultat su nekvalitetni i sitni plodovi. Kako bi imali krupnije i zdrave plodove, potrebno je ukloniti višak, te će tako biljka pravilno rasporediti hranu koju uzima iz tla i dati manji broj kvalitetnih plodova. Sama vršna trulež ploda, koja je današnja tema ovog videa, nije uvjetovana patogenom, već se radi o fiziološkom poremećaju. Najčešće nastaje za vrijeme sušnih razdoblja ili pak prekomjerne vage, a glavni uzrok je nedostatak kalcija. Osim na paprici, može se javiti i na paradajzu, patlidžanu i dinjama. Simptomi ove pojave mogu se zamijeniti sa plamenjačom, tako da obavezno dobro pregledajte vaše biljke. Kod ove pojave stabljika nema znakova oboljenja, kao što je to slučaj kod plamenjače. Vršnu trulež ploda zapaziti možete neposredno uz vrhove mladih plodova, u vidu malih vodanastih zona koje se brzo povećavaju i tamne. Često povrtlari ove prve simptome zamijene sa plamenjačom jer su vrlo slični. Kasnije, na mjestu koje je zahvaćeno vršnom truleži, nastaju ulegnuća smeđe do crne boje. Na kraju se na to odumrlo tkivo nasele saprofitske gljivice, pa se zahvaćena zona ploda osuši. A sada ono glavno pitanje, zašto dolazi do vršne truleži paprike? Ona nastaje kao posljedica fizioloških poremećaja u usvajanju kalcija. Pojavljuje se na kiselim tlima koja imaju manjak kalcija, kao i kada je njegovo usvajanje iz tla otežano. Takvi uslovi inače nastaju kada je tlo suho, kada nakon suše padnu obilnije kiše ili kada se prekasno počne navodnjavati. Korijen usvaja kalcij u vidu vodene otopine i putem žila ga transportira u ostale dijelove biljke. U biljci je on gotovo nepokretan i ne može se premještati iz jednog dijela u drugi. Zbog toga se simptomi njegovog nedostatka pojavljuju na najmlađim dijelovima, a to su plodovi u razvoju.
Do vršne truleži može doći i zbog oštećenog korijena jer nije u mogućnosti opskrbiti biljku kalcijem, a to se često događa međurednom kultivacijom, napadom raznih štetnika kao i biljnih bolesti. Kao što sam spomenula, do ovog poremećaja najčešće dolazi u uslovima dužeg sunčanog razdoblja kada se većina vodenog tijela s kalcijem kroz biljku usmjerava prema listovima, tako da do plodova ne dolazi dovoljna količina ovog hranjivog elementa što sprječava razvoj stanica i uvjetuje odumiranje tkiva. Preobilna gnojidba dušikom utječe na vegetativni rast te se stvaraju bujne lisne mase koje imaju veliku transpiracijsku površinu, pa tako listovi imaju pojačanu akumulaciju kalcija na račun plodova. Tla koja imaju nizak pH, odnosno ona koja su kisela, imaju problem sa nedostupnošću kalcija. Stoga je važno napraviti analizu tla prije sadnje biljaka. Analiza će vam dati detaljne informacije koliko kojih elemenata imate u tlu, pa ćete moći tačno odrediti količinu hranjiva koju trebate dodati. Ovom poremećaju pridonosi duže razdoblje visokih temperatura, ali i ožegotine od sunca. No u proizvodnji na otvorenom teško je zaštititi biljke, dok se kod zaštićenih prostora može provesti zasjena. Važno je misliti unaprijed i tokom pinciranja ne skidati sve zaperke, odnosno možete ostaviti više lisne mase kako bi na taj način zaklonili plodove. Ali pazite, trebate osloboditi prostor da ti plodovi također dobivaju dovoljno sunčeve svjetlosti. A pitanje koje sada slijedi je šta možemo učiniti kako bi izbjegli vršnu trulež plodova paprike. Važna i glavna mjera jeste izbjegavati uslove koji pogoduju pojavi vršne truleži plodova jer ju je jedino tako moguće spriječiti. Važno je i redovno pravilno zalijevanje, a poljoprivrednici često rade i jednu veliku pogrešku. Naime, tek kada primijete vršnu trulež, počnu dodavati kalcij u tlo bez obzira je li to potrebno ili nije. Time bespotrebno trošite novac, a tlo postaje prezasićeno ovim elementom. Kod visokih temperatura koje se u proizvodnji svakako očekuju, bitna je folijarna prihrana paprike, to jest prihrana kalcijem preko lista. Primjena folijarnih gnojiva koja sadrže kalcij kada se uoče simptomi vršne truleži mala je učinkovitosti. Naime, važna je njena preventivna primjena, odnosno prije nego nastupe simptomi, a to se obično radi kada su se plodovi prve etaže krenuli razvijati. Na tržištu postoje razna prirodna mineralna sredstva poput kalcita i sličnih kojima možete biljke prihranjivati, a za uzgoj na manjim površinama možete pripremiti sredstvo od ljuske jaja, čiji recept imate na našem kanalu. Recept sadrži upute kako pripremiti kalcij na prirodan način koji će biljke vrlo lako usvojiti. A za kraj imajte na umu jednu važnu činjenicu. Vršna trulež se u većini slučajeva pojavljuje zbog suše ili previše vlage. I to ne zato što biljkama nedostaje kalcija, nego jer ga zbog navedenih razloga ne može usvojiti. Upravo zato se kalcij dodaje odmah kada se cvijet, pa i plod krenu razvijati, kako bi na vrijeme biljka usvojila i opskrbila sve svoje dijelove. Prilikom zalijevanja kalcij se daje biljkama kako bi tlo bilo dovoljno opskrbljeno, ali je svakako neophodna i folijarna prihrana jer će tada biljka da ga bolje usvoji i kvalitetno da ga iskoristi. Kalcij je pored ove svrhe zadužen i za čvrstoću plodova, a biljka će tada lakše da usvaja i ostale elemente iz tla koji su neophodni da bi plodovi bili krupni i zdravi.